stigli. Znači sad smo već u autobusu, autobus je odmah na izlazi, odmah, 782. Za Houston Station koštaju dvije karte 16, znači 8 eura po glavi. To su autobusi. I evo nas Dublin, sunčan, lijepo, 3 stopnja piše ovdje danas u 23. Vrijeme je prekrasno. Autobus kuće. Jedno za drugim, baš tu super turbo brzi.